Bokva jeste mediteransko voće, međutim ona se izuzetno dobro adaptirala na klimatske uslove na kontinentu i bez bilo kakve zaštite stabla starija od 3-4 godine uspješno prezimljavaju. Međutim, i ovo zimsko vrijeme možemo iskoristiti za proizvodnju novih sadnica smokve. Potrebno je na stablu smokve nasjeći par grančica. Pored par grančica potrebno je pripremiti saksiju koju ispunimo humusom u kojeg dodamo i do 30% najobičnijeg sitnog riječnog pijeska i jedan nožić ili skalpel. Grančice treba isjeći na komade od nekih 15-20 cm. Bitno je da na toj grančici imamo najmanje 3 pupoljka. Može i više, međutim 3 su neophodna. Na svakoj ovoj grančici na donjem dijelu pravimo rez, a na gornjem dijelu siječemo ju ravno. I sada ću ovdje skalpelom sa obe ove strane skinuti malo korej. To pospješuje stvaranje žilica. Evo vidite, to je ipak najbolje uraditi oštrim skalpelom i jednostavno sastrugati ovu tamnu koru, znači doći do zelene kore. I ovako obrađenu grančicu, a od jedne grane smokve možemo napraviti više ovakvih grančica, jednostavno pobodemo u pripremljenu saksiju. Znači, bitno je da iznad nivoa zemlje ostanu bar 2 pupoljka. Evo, ovdje su ostala 3. Na isti način to radimo i sa sljedećim grančicama. Sve ih pobadamo u ovu jednu saksiju. Zim je to mnogo praktičnije raditi u jednoj saksiji. Ljeti možemo to raditi i u više saksija, u svaku saksiju usaditi po jednu grančicu. Evo, ja sam u ovu saksiju posadio 4 grančice. Bitno je voditi računa, znači da iznad zemlje imamo najmanje 2 pupoljka. Nakon toga ovo je potrebno zaliti. Smokva jeste mediteranska voćka, međutim ona u svom razvoju treba puno vode, a pogotovo sada kada radimo ožiljavanje. Za oko 30 dana na ovim grančicama počet će se buditi pupoljci, a već za oko 45 do 50 dana pojavit će se mladi listići. Naravno, saksiju držimo u nekoj podrumskoj prostoriji gdje je temperatura oko 15 stepeni. Ona se može držati i u toplijoj prostoriji, a obzirom da je u pitanju samo jedna saksija, ona je praktična i za držanje na prozorskoj dasci, gdje je temperatura nešto viša i gdje će ovaj proces ići ipak malo brže. Nakon 60 do 70 dana ove grančice jednostavno razdvojimo. One će u tom periodu imati prilično dobro razvijen korijen i tada ih već možemo rasaditi u pojedinačne saksije, a tokom godine kad god poželimo možemo rasaditi na stalnom mjestu, jer je riječ o sakcijskoj sadnici koja se može uvijek rasađivati. Evo, ja ću ovu saksiju držati u prostoriji zajedno sa citrusima, znači ona ovdje ima odgovarajuću temperaturu, ima dovoljno sunčeve i vještačke svjetlosti
i te sadnice će se uspješno razviti do proljeća, jer zima je negdje u prvoj polovini. Ja sam za ovo ožiljavanje koristio grančice iz krošnje, dakle grančice na kojima je prošle godine bilo roda, iz prostog razloga što će ovakve sadnice prije početi rađati. Mogu se koristiti i vodopije ili izdanci, međutim takve sadnice ipak nešto kasnije počinju sa rađanjem.